Dakle, ja ću sad pažljivo otvoriti specijalno sredstvo UDBA za likvidaciju svojih političkih ideoloških protivnika. Radi se o sredstvu olovka. Jako sam pažljiv u otvaranju. Kao što vidite, ampula je cijela. Vidite tekućinu. Da je ona žute boje, ona bi bila posve bezopasna, jer bi se radilo o ABKO sredstvu. No međutim, kako se ona nalazi u potpuno bijeloj boji, boje vode, onda se radi o opasnom sredstvu cijankali. Ja ću to spremiti nazad, jer to je preopasno. I s ovim je sredstvom UDBA, politička policija komunističke Jugoslavije, likvidirala Hrvate kao političke, svoje političke protivnike. Koliko je ovih olovaka ostalo po skrivenim mjestima, takozvanim bunkerima, u Hrvatskoj, a čuli smo da ih je danas u Sloveniji više od 300, mi to danas ne možemo znati. I gdje su ta sredstva završila, to danas nitko ne zna. Tko s time raspolaže, također je velika hrvatska tajna. To je jako opasno. Gdje će to završiti? U čijim rukama jednoga dana? To je veliko, veliko, veliko društveno pitanje. A ne samo društveno, nego i političko.